Dobar dan, djeco. Sigurna sam da ste svi čuli za Snjeguljicu i njenih 7 patuljaka. Slušali ste o njima bajku ili ste gledali crtani film. Snjeguljica i patuljci su bili veoma dobri prijatelji. Jedni drugima su pomagali, radovali se zajedno i tugovali zajedno. Patuljci su zavoljeli svoju Snjeguljicu i učinili bi sve za nju. Jednog dana dogovorili su se kako će svaki dan jedan od njih nešto lijepo darovati Snjeguljici. Njih je 7, a 7 je i dana u sedmici. Međutim, kada su se htjeli podijeliti po danima, nastao je problem. Patuljci nisu znali kako se zovu dani u sedmici, niti koji je koji po redu. Učo, Ljutko, Srećko, Pospanko, Stidljivko, Kihavko i Glupko su zabrinuti otišli do šumske vile kako bi im ona pomogla. Šumska vila je održala čas patuljcima i naučila ih kako se zovu dani u sedmici. A mi ćemo danas zajedno sa patuljcima naučiti njihove nazive, a ukoliko to već znamo, ponoviti i prisjetiti se kako se zovu dani u sedmici i koji su po redu. Pa da čujemo šta je to vila ispričala patuljcima. Prvi dan u sedmici počinje na slovo P. Zato ćeš ti, Pospanko, ponedjeljkom darovati Snježanu svojim poklonom. Pospanko, prvi dan u sedmici se zove ponedjeljak i pošto ti voliš jako mnogo da spavaš, najbolje je da odmah na početku sedmice završiš svoj zadatak. Znači, Pospanko i ponedjeljak. E, Učo, ti si vođa patuljaka. Tebi određujem drugi dan u sedmici, a to je utorak. Učo će utorkom obradovati svoju Snjeguljicu. Pospanko, ponedjeljkom, Učo utorkom. Srećko, ti si sada na redu. Ti si uvijek nasmijan, vedar, sa osmijehom na licu i zato ti ja dajem veselu srijedu. Srećko će srijedom darivati Snjeguljicu onim što će je veoma, veoma obradovati. Srećko će sigurno pronaći šta je to i uveseliti Snjeguljicu. Ponovimo, Pospanko. Ponedjeljak, Učo, utorak, a Srećko, srijeda. Idemo dalje.
veseli naš glupko. Ti si kao malo klupko. Zato tebi darujem četvrtak. Imaš dovoljno dana da smisliš šta ćeš darovati Snjeguljici. Četvrtak je četvrti dan u sedmici, pa ti dobro razmisli šta je to što će Snjeguljicu iznenaditi. Po spanku će to uraditi ponedjeljkom, Učo utorkom, Srećko srijedom, a ti glupko četvrtkom. O, sad je na redu Kihavko. Kihavko, Kihavko, ti si brz kao metak, zato ti dodjeljujem petak. Petak je tvoj dan u kojim ćeš obradovati Snjeguljicu svojim poklonom kako bi njoj taj dan bio veseo i radostan. Po spanko ponedjeljkom, Učo utorkom, Srećko srijedom, Glupko četvrtkom, a ti Kihavko petkom. Sada je na redu mali Stidljivko. Stidljivko, Stidljivko, tebi je pripala subota. Stidljivko, s kao subota. Ti ćeš subotom uljepšati dan našoj Snjeguljici, a mi već znamo i čime ćeš je obradovati. Darovat ćeš joj čarobni šumski cvijet. Jel' tako, Stidljivko? Po spanko ponedjeljkom, Učo utorkom, Srećko srijedom, Glupko četvrtkom, Kihavko petkom, a ti, Stidljivko, subotom. Ostao nam je još jedan dan, a to je za nekog ko se tamo pored stabla duri. Ko bi to bio drugi do našo Ljutko? Ljutko, Ljutko, tebi je pripala nedjelja, sedmi dan u sedmici. Taj dan nadam se da nećeš biti ljut i da ćeš svojim osmijehom makar na trenutak obradovati i iznenaditi svoju Snjeguljicu. Po spanko će to uraditi ponedjeljkom, Učo utorkom, Srećko srijedom, Glupavko četvrtkom, Kihavko petkom, Stidljivko subotom, a ti Ljutko nedjeljom. I tako smo došli do kraja naše sedmice. Sada svaki od vas zna kojim danom u sedmici će darovati Snjeguljicu. Hajdemo sada ponoviti još jedan put zajedno. Ovdje je naša vesela družina patuljaka. Ja ću govoriti ime patuljka, a vi mi recite koji je to njegov dan u sedmici. Pospanko, ponedjeljak, Učo, Ukao, utorak, Srećkova je, srijeda, Glupavko, četvrtak, Kihavko, petak, Stidljivko, subota i Ljutko, nedjelja, bravo. Hajdemo sada ovako. Koji dan je četvrti dan u sedmici? Bravo, četvrtak. I kome on pripao? Glupavku. A koji je drugi dan u sedmici? Ukao, utorak. Koji je prvi dan u sedmici? Pkao, ponedjeljak. Koji je treći dan u sedmici?
S kao srijeda. A kojim danom će Kihalko darovati Snjeguljicu? P kao petak. I ostao je sedmi dan u sedmici rezervisan za našeg Ljutka. To je nedjelja. Bravo! Nabrojali smo sve dane u sedmici. Sigurna sam da ste ih i naučili i da zadatak nije bio težak. A mi se vidimo nekom drugom prilikom. Do tada, ukoliko ne znate, naučite dane u sedmici. Doviđenja!